gust snijeg koji pada od jutra zabijelio je Koprivnicu i Koprivničku okolicu. Ceste u gradu i prigradskim naseljima koje smo obišli očišćene su, no problema ima u Jagnjedovcu kao i u naselju Starigrad, pa ljudi u trgovinu idu pješice. Pa moje mišljenje o ovim sporednim putevima što se tiče do današnjeg dana nije uopće bilo loše, bilo je čišćeno. Danas je snijeg od jutra malo jači pa je nanio ovaj dio slaja. Inače, iskreno, čiste redovno i... Mještani iz Starogradske ulice ne mogu se požaliti na ceste, no problema ima na biciklističkim stazama, ali samo se manji broj odvažio uzeti lopate i očistiti prilaze i okućnice. Pa ja sam išla u trgovinu danas jutro peške. Ja se nisam osudila voziti na biciklu, a to što nije očišćeno, juče, prekjuče su čistili. Evo, ne vjerujemo utjecati na sve, ali valjda svako zna svoje. Nalazimo se na cesti u Jagnjedovcu gdje su danas zbog iznimno velikog snijega od ranih jutarnjih sati uvjeti na cesti prilično loši. Evo naime, sada nam u susret baš ide jedna od ralica koja će ove uvjete nastojati učiniti malo boljima. Koliko vidimo, promet je na cesti prilično intenzivan pa se nadamo kako će do kraja dana ceste biti očišćene.